U sklopu projekta jedna od aktivnosti su panel diskusije, ovo je druga u nizu, u Širokom brijegu, tema je stanje okoliša, prepreke s kojima se susrećemo, te potrebne preporuke za budućnost, sve je potrebno raditi po pitanju zaštite okoliša na području naše Španije. Definitivno možemo reći da je to nedovoljna svijest koliko se sve i globalno, a tako na našoj mikrorazini mijenja i koliko narušavamo uopće taj biodiverzitet i stanje okoliša na području naše županije, konkretno što se odnosi i na nas. Prošli tjedan je bila jedna hvalevrijedna akcija udruge Apollo u Posušju i svaka čast kolegama. Možemo, evo i mi smo kroz prethodno razdoblje u sklopu projekta imali detekciju divljih deponija i nepohvalno je da bilo ih je preko 200 i u sklopu projekta imamo na stranici Naša priroda interaktivnu mapu divljih deponija. I mi kroz projekt, znači, predviđanja nisu bila da ćemo tako veliki broj divljih deponija otkriti, međutim, to je sve nesavjesno, i dalje to mogu reći, nesavjesno djelovanje ljudi i neznanje šta čine samim tim. Pa sankcija je definitivno, naš jedan od zaključaka u prethodnom razdoblju, sankcija je definitivno potrebna, međutim, svi prebacuju loptu jedne na druge. Ali međutim, u situaciji kad iz tjedna u tjedan imamo problem odvoza uopće otpada sa područja naše županije na sanitarne deponije koje nisu dovoljno uređene i nemamo ih dovoljan broj, prebacivanje lopte s jednih na drugi je sve veći problem i u sklopu zakonodavnih okvira. Priča je potrebna, znači potrebne su kampanje da bi se došlo do svijesti, da bi se uopće pokretale konkretne akcije na terenu. Mislimo svi na našu djecu, budućnost ostaje na njima, ono što im mi ostavimo je definitivno nešto o čemu ovisi njihov opstanak. Ja ću osobno predstaviti rad WWF Adria u Bosni i Hercegovini i ulogu nevladinih organizacija u zaštiti okoliša. Sa fokusom na Mostarskom blatu, jer imamo projekt koji radimo na Mostarskom blatu. Mi radimo istraživanja o prikancu i nastojimo da zaštitimo tu vrstu, jer je to steno endem koji postoji samo na području Mostarskog blata. Pa imamo jako puno posla i drago mi je da sam ja kao predstavnik WWF Adria ovdje da podržim ovaj projekt i nadam se evo da ćemo u budućnosti imati puno više projekata u Zapadnoj Hercegovini. Što se tiče županije Zapadno-Hercegovačke, znamo da smo na kršu gdje su vode podzemne zapravo pravo bogatstvo i na ovoj radionici će se zapravo najveći značaj ukazati tih podzemnih voda i njihova zaštita. Znači, ukazat će se na zaštitu podzemnih voda. Znamo da je krš područje koje je jako propusno i zapravo zaštita podzemnih voda bi trebala biti kod nas prioritet. A da bi se zaštitile podzemne vode, trebaju se odraditi određene tehničke radnje kako bi imali i pitke i ove ostale vode čiste i zdrave. Ljuboški ima već dugi niz godina, znači pročistač Široki dobiva vjerojatno iduće godine. Što bi to značilo za građane Širokog brijega? Što znači uopće taj pročistač? Pa kad se kaže prečistač otpadnih voda, ja prvenstveno pomislim na rečenicu svi mi živimo nizvodno. Jer uređaj za pročišćavanje otpadnih voda daje veliki značaj u očuvanju kako površinskih, tako i podzemnih voda. I tek značaj uređaja je vidljiv kad se vide one ulazne vrijednosti i ulazna voda koja ulazi u uređaj i ona izlazna iz uređaja koja se ispušta u recipijent. Zapravo, ovi koji žive nizvodno će sigurno imati veliki značaj koji će dugoročno biti mjerljiv. Da, znači moći se koristiti recimo u poljoprivredi i tim stvarima. Da.